U Hrvatskom domu Hercega Stjepana Kosače svečano je promovirano 186 diplomanata Fakulteta za strojarstvo, računarstvo i elektrotehniku Sveučilišta u Mostaru. U Hrvatskom domu Hercega Stjepana Kosače promovirano je 186 diplomanata Fakulteta strojarstva, računarstva i elektrotehnike Sveučilišta u Mostaru. Pozdravnim riječima obratili su se dekan fakulteta profesor dr. Željko Stojkić i prorektor profesor dr. Zdenko Klepić. Danas smo se okupili da promoviramo 71 magistra i 115 prvostupnika strojarstva, računarstva i elektrotehnike. Po prvi puta ove godine promoviramo prvostupnike elektrotehnike i to je veliki uspjeh za našu instituciju. Prorektor za poslovanje, ljudske potencijale i upravljanje kvalitetom Sveučilišta u Mostaru, profesor dr. Zdenko Klepić, studentima je poželio puno uspjeha na privatnom, obrazovnom i poslovnom planu. Kada smo prije nekoliko dana otvarali centar za kompetencije koordinatnog mjerenja na Fakultetu strojarstva, računarstva i elektrotehnike, posjetili tvornicu za učenje, te nazvučili predstavljanje novog projekta Fast Racing Teama, primijetili smo ambijent kakav se viđa samo na onim visokoobrazovnim institucijama koje zadovoljavaju najviše kriterije izvrsnosti. Diplomandi su bili oduševljeni nakon što su uspješno okončali svoj studij. Ove godine evo diplomiram, nadam se da ću što prije naći posao ovdje. Zadovoljan sam bio prethodnim studijima, s profesorima. Trenutno sam magistar strojarstva, završila sam strojarstvo sa profesorima, sam i nastavnim planom i programom na fakultetu sam bila poprilično zadovoljna. Tokom svog školovanja bila sam jako zadovoljna sa svojim profesorima, njihovim izlaganjem i predavanjem samih predmeta. Sad sa diplomom ostaću vjerovatno ovdje zaposliti jer smatram da strojarstvo pruža mnoge prilike ovdje za rad. Diplomandi su imali pozitivno mišljenje o nastavnicima ove visokoobrazovne ustanove te svim potencijalnim kandidatima preporučuju upis na ovaj fakultet. Završila sam fakultet sa odličnim mišljenjem o profesorima i želim svima preporučiti da upišu ovaj fakultet i nastavljam dalje na diplomski fakultet 4. godinu ove godine. Ovaj fakultet broji više od 1000 studenata, 50 stalno zaposlenih djelatnika, od čega je 35 uključeno u nastavni proces, dok su ostali administrativna potpora. Fakultet također ima potporu u nastavnom procesu više od 50 gostujućih nastavnika s partnerskih sveučilišta iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske.